Dobar dan, dragi gledatelji, i dobrodošli u vijesti Osječke televizije. Za potpore su financiranju izrade projektne dokumentacije iz programa ruralnog razvoja Republike Hrvatske za razdoblje 2014. do 2020. u proračunu Osječko-baranjske županije osigurano je 950 tisuća kuna uz maksimalni iznos po korisniku od 250 tisuća kuna, odnosno do 50% po projektu. U proteklom je periodu Osječko-baranjska županija uvažila tri pristigla zahtjeva općina Jagodnjak, Čeminac i Feričanci, sa čijim su načelnicima danas potpisani ugovori u vrijednosti 344 tisuće kuna. Općina Jagodnjak dobila je 118 tisuća kuna za izradu dokumentacije za rekonstrukciju javne građevine radi prilagodbe za dječji vrtić i knjižnicu. Općini Čeminac odobreno je 133 tisuće kuna i to za izgradnju sportsko-rekreacijskog centra u naselju Grabovac, dok je općini Feričanci odobreno 93 tisuće kuna i to za dokumentaciju za rekonstrukciju nerazvrstane ceste. Po navedenom programu ruralnog razvoja u 2020. godini Osječko-baranjska županija ukupno je podijelila 608 tisuća kuna. U posljednja 24 sata na području Osječko-baranjske županije na koronavirus je testiran ukupno 561 uzorak, od kojih je njih 249 pozitivno. Novo pozitivne osobe imaju prebivalište u 53 naselja i to najviše na području Osijeka s prigradskim naseljima 83 novo oboljelih, slijede Đakovo s 31 osobom, Našice 26, Beli Manastir i Valpovo po 12, Donji Miholjac i Čepin po 9 oboljelih. Na bolničkom liječenju nalazi se ukupno 253 osobe i to 191 u KBC-u Osijek, od kojih je 51 pacijent na respiratoru, te u općoj županijskoj bolnici Našice 62 pacijenta. U zadnja 24 sata u Osječko-baranjskoj županiji preminulo je 7 osoba koje su bile u dobi od 60 do 89 godina, a uz COVID-19 imali su i druga teža oboljenja. Na području Osječko-baranjske županije u samoizolaciji se trenutno nalazi 2661 osoba. Pred središnjim križem na Biljskoj cesti položeni su vijenci i zapaljene svijeće u sjećanje na poginule hrvatske branitelje i to prigodom 29. obljetnice vojno-policijske akcije Kopački rit. 16. prosinca 1991. započela je dvodnevna zajednička akcija u kojoj su hrvatske vojne i policijske postrojbe zajedničkim djelovanjem uspjele jugoslavenskoj vojsci i četnicima nanijeti velike gubitke u ljudstvu, uništiti dva oklopna transportera i nekoliko vojnih kamiona, a zarobljeno je i nekoliko terenskih vozila i rovo Kopač koji je služio za izgradnju neprijateljskih bunkera. Tijekom vojno-redarstvene akcije Kopački rit, koju su hrvatski vojnici zvali i Đavolja greda, život za domovinu dala su 4 branitelja, a 12-orica su ranjena. Osnovna škola Nikole Andrića u Vukovaru godinama je bila najderutniji objekt u kojemu učenici pohađaju nastavu, a u jednom trenutku su iz sigurnosnih razloga svi učenici prebačeni u osnovnu školu Antuna Bauera. Tada je konačno pokrenuta i obnova ove škole, a cijeli je posao sada u visokoj fazi dovršenosti. Građevinski radovi na dogradnji škole i školske dvorane su pri kraju, a cijeli bi posao trebao biti gotov u proljeće 2021. godine. Ukupna vrijednost svih radova je gotovo 20 milijuna kuna, od čega Ministarstvo znanosti i obrazovanja snosi 80%, a ostatak investicije dijele grad Vukovar i Vukovarsko-srijemska županija. Pri samom kraju je i izrada projekta opremanja škole, a Ministarstvo znanosti i obrazovanja bi onda u siječnju 2021. trebalo raspisati javnu nabavu za taj finalni korak u obnovi ove škole. U jesen 2021. učenici osnovne škole Nikola Andrića trebali bi ponovno sjesti u školske klupe u svojoj matičnoj školi. Odbojkaši Murse Osijek plasirali su se u polufinale Kupa Hrvatske nakon što su u četvrtfinalnom susretu u Nedelišću pobijedili momčad Centro Metala iz Črečana rezultatom 3-0. Za 60 minuta igre osječki su odbojkaši slavili maksimalnim rezultatom 3-0 po setovima 25-20, 25-13 i 25-18. Momčad trenera Marija Teperta s maksimalnom je ozbiljnošću odradila ovaj susret u kojem domaćinu nisu ostavili niti
najmanje nade u moguće iznenađenje. Odbojkaši Murse Osijek naknadno će saznati suparnika u polufinalu kupa, koje bi se trebalo igrati u prvoj polovini veljače 2021. A mogući su suparnici Split te Zagrebačka ili Kaštelanska Mladost. Momčad Murse Osijek vodeća je i jedina neporažena momčad Superlige. I za kraj vrijeme, u subotu, odnosno sutra, nas očekuje tmurno i maglovito vrijeme uz slabu kišu i rosulju, samo rijetko u drugom dijelu dana i uz poneko kraće sunčano razdoblje. Diljem zemlje vjetar će biti slab. Jutarnje temperature zraka u kopnenim će se predjelima kretati između 1 i 3 Celzijeva stupnja, a najviše dnevne u većini će kopnenih predjela biti slične jutarnjima ili tek nešto neznatno više. To bi bilo sve od vijesti za danas, a pratite nas i od 18 sati u Dnevniku. Lijep pozdrav!